κάζουν ότι δεν στα πια πείτε μου να vrtići najmlađe kategorije u 10 sati, sudije će uskoro označiti početak našeg ovog maratona. Ajmo, prvo mjesto. Jedan za poloka. Može žuri. Da upiše. Ne, prvo, treće. Da piše. Reći ovo. Jana Grubišić, vrtić Lane, treće mjesto. Čestitamo Jani. Drugo mjesto je osvojila Dunja Stanković iz Prvomajskog Cveta. Sve čestitke i Dunji, a prvo mjesto je osvojila Lara Stanišić, također Prvomajski Cvet. Thank you.
Zvijezdnih informacija posjetite s media.rs. Hoćemo, hvala Jelena. Sjenica najhladnija sa minus 6 u Negotinu plus 9. Proglašenje pobjednika u konkurenciji Cicibana. Treće mjesto osvojio je Bogdan Zlatkov iz vrtića Neven. Čestitamo Bogdanu. Drugo mjesto osvojio je Petrović Lazar, također iz vrtića Neven. Tata, imali me. Da mu kažem nešto. Nema. Mama ću. Samo mama. Pa mami ne mogu. Tata ću da pričem. A naš pobjednik ove trke je Janko Aleksić, također iz vrtića Neven. Čestitamo. Za dlak. Bravo srce moje. Najbolja domaća muzika. Drugo mjesto osvojila je Jovanović Lena iz osnovne škole Vuk Karadžić. Čestitamo. A prvo mjesto u konkurenciji učenice 2009. godište osvojila je Stanković Anastasija iz osnovne škole 8. septembar. Ne može mi se ne može.
Super baka. Dušan Radović. Mina, pardon. Pečić Mina. Mila! Spasić Mateja, učenik 8. septembra. Drugo mesto osvojio je Pavle Stojanović, učenik osnovne škole Sveti Sava. A pobednik ove trke je Dragan Kostić, učenik osnovne škole Vuk Karadžić. Čestitamo. Pojačaj, pojačaj, možeš, ajde. Učenica 2007. godište. Treće mesto osvojila je Ranđelović Kristina, učenica osnovne škole Sveti Sava. Drugo mesto osvojila je Tričković Emilija, učenica osnovne škole Dušan Radović. A prvo mesto osvojila je Ćirić Lea, učenica osnovne škole Dušan Radović takođe. Čestitamo. Učenici 2007. godište, treće mesto osvojio je Rančić Marko, učenik osnovne škole 8. septembar. Drugo mesto osvojio je Sokolov Jovan, učenik osnovne škole Dušan Radović. Pobednik je Paunović Andrija, učenik osnovne škole Vuk Karadžić. Čestitamo.
nije samo znači da nije fair. Uopšte nije fair, znači je sin.